Dobar dan, dobrodošli u novo izdanje recepture. Danas spremamo čokoladnu tortu, desert koji će se svidjeti i mlađima i onim nešto starijima. Sa čokoladom u bilo kojem obliku ne možete pogriješiti. Pa krenimo. Za recept je potrebno 10 jaja, 200 g šećera, 200 g rastopljene čokolade, 200 g omekšalog maslaca i 200 g samljevenih oraha. Za početak, znači od 10 jaja razdvojit ćemo žumanjce od bjelanka. Pripazite samo da vam bjelance bude dobro odvojeno od žumanjca i da vam ništa žumanjca ne ode u bjelanjak. U žutanjke ćemo dodati šećer, zdjelu od miksera stavljam pod mikser, ovako, i uključujem da se šećer i jaja smiksaju. Evo, nakon nekakvih minutu do minutu i pol rada sa mikserom dobili smo smjesu kojoj dodajemo omekšali maslac. Da bismo što brže otopili maslac, ja ga topim u mikrovalnoj, narežem na manje komade. Evo ga. Narezani maslac prebacujemo u mikrovalnu. Na 90 vata i znači negdje oko minute i 15 sekundi. Naš maslac se otopio, dodavat ćemo jedan po jedan komad maslaca da se što bolje spoji sa smjesom jaja i šećera. Evo, kad nam se smjesa jaja i maslaca dobro sjedinilo, idemo na rastapanje čokolade. Što manje komadića napravite, brže će se čokolada otopiti. Tako, ja u smjesu obično dodam mrvicu mlijeka, žlicu otprilike, ovako, i sada miješam da se čokolada otopi. Čokolada ne smije zavrijeti. Dodala sam još malo mlijeka. Kad nam se čokolada otopila u ovako jednu jako gustu smjesu, prebacujemo je u posudu sa jajima i maslacom. I sada dalje opet ćemo uključiti mikser da nam tu smjesu dobro smiksa. Ovako, znači kad nam je smjesa postala tamno smeđa, u nju još dodajemo 200 g oraha. Opet uključujemo mikser. Da to dobro smiksa. Miksa se nekih 30 sekundi do 1 minute, znači samo da se dobro sve sjedini i nakon toga je ova smjesa gotova. Evo ga. Nakon što smo ovu smjesu napravili, radit ćemo snijeg od bjelanjaka. Znači još nam je ostalo napraviti snijeg od bjelanjaka dok bude čvrsti snijeg.
provjeriti koliko nam je snijeg od bjelanka čvrst. Ovo izgleda vrlo čvrsto, znači ništa ne pada van. Znači imamo i snijeg od bjelanjaka. Znači trebamo sada spojiti ove dvije smjese. Dodamo malu količinu snijega i lagano miješajući pravimo mjehuriće u postojećoj smjesi da nam torta što više naraste. Dobro sve promiješati da se sve dobro sjedini. Sad sam uzela malo više, ali to nema veze, vi možete uzeti i manje pa u više puta potrošiti svo bjelance. Evo, kako god se dodaje bjelanjak, tako zapravo smjesa lagano nije više tako tamna kao što je bila, a to je i normalno. I smjesa polako raste. I sve je rahlija i rahlija. Prebacili smo cijeli bjelanjak i smjesa je spremna za prebacivanje u kalup za pečenje. Ja sam uzela ovakav kalup zato što ova torta koju danas radimo nema u sebi prašak za pecivo i ne bude jako visoka. Sa ovakvim kalupom dobijemo jako široku tortu i zbog toga puno ljepše izgleda. Namastit ću je sa maslacem. Dobro je treba namastiti. Nakon toga se kalup se posipa sa brašnom da se torta ne bi zalijepila u kalupu i da bi puno lakše iz njega ispala van. Nakon što smo dobro namazali sa maslacom kalup, ubacila sam unutra brašno i sad treba svukud cijelom visinom kalupa brašno se primiti da nam se ne bi torta uhvatila za kalup i da bi lakše izišla vani iz kalupa. Ovaj središnji dio je posebno teško za nabrašniti, ali evo, nekako smo uspjeli. Prebacit ćemo u posudu za pečenje našu smjesu. Još ćemo pograbiti sve. Torta je spremna za ići u pečnicu. Navit ćemo alarm na 45 minuta i provjeriti da li je tada torta pečena. Da bismo provjerili da je torta gotova, probošt ćemo je sa čačkalicom, u ovom slučaju je to štapić od ražnjića jer je torta malo dublja. Skoro pa gotovo. Za svaki slučaj ostavit ćemo još 10 minuta na istoj temperaturi pa ćemo onda provjeriti stanje. Isključit ćemo pečnicu i izvući našu tortu. Preokrenut ćemo tortu na unaprijed pripremljeni papir i tanjur. I pustiti da se ohladi. Tortu ćemo prebaciti na hladno mjesto da se dobro ohladi i nakon toga raditi glazuru. Za glazuru koju ćemo staviti na čokoladnu tortu treba nam 100 g čokolade za kuhanje, 4 žlice šećera, 4 žlice ulja i 4 žlice mlijeka. Možemo krenuti. Za početak ćemo natrgati čokoladu.
dodati mlijeko. Dodati šećer. I na kraju ćemo dodati ulje. Sad ćemo sve to zagrijavati da se čokolada otopi i da dobijemo jednu sjajnu gustu masu. Evo, čokolada se lagano topi. Ne smije zavrijeti tekućina, odnosno masa. Smjesa za glazuru postaje sve gušća. Evo, više skoro i nema neotopljene čokolade. Vidite kako je smjesa fino gusta i sjajna. I sa ovim ćemo zaliti čokoladnu tortu. Sa žlicom ćemo lagano nanositi čokoladnu glazuru. I pustiti da samo ovako ocuri koliko gdje može, jer to daje posebnu draž. Malo i iznutra pustiti da iscuri. Omažite gdje god možete da što ljepše izgleda. Glazura je stavljena, tortu treba sada ostaviti da se glazura na njoj potpuno ohladi i uživati. Dobar tek! Čokoladnu tortu smo narezali. Ako želite, možete je poslužiti sa malo šlaga ili sa kuglicom sladoleda od vanilije. No pravim čokoljupcima biti će dovoljan njezin savršeni okus. Ako vam se dopao ovaj recept, slobodno ga podijelite sa svojim prijateljima i pretplatite se na YouTube kanal Recepture kako bi vam i dalje mogli stizati naši fini recepti. Bye!